Potvrđeno je da će posjeta palestinskog predsjednika biti kraća nego što je planirano. Naime, prema ranijoj zamisli, Abbas je prvo trebao doći na ovo groblje na kojem je ukopano 11 od 12 žrtava napada okupacijskih snaga prije 7 dana. Nakon toga bi se sastao s predstavnicima lokalne vlasti, a potom obišao izbjeglički kamp. Planirano je da se u kampu susretne s porodicama čiji su članovi ubijeni i ranjeni u izraelskom napadu, kao i s porodicama čiji su domovi tada u potpunosti uništeni. Taj je plan izmijenjen i posjeta će biti skraćena jer je kasno sinoć Abbasova supruga primljena u bolnicu. Veliki broj Palestinaca razočaran je zbog toga. Posljednjih dana govorili su kako su veoma radosni što Abu Mazen dolazi i u Dženin. Kažu da je u posljednjih 10 godina previše vremena provodio u Ramali, zapostavljajući mjesta poput Nablusa i Dženina. Bili su radosni zbog njegovog dolaska. Nakon što su čuli da će posjeta biti kraća od planirane, brojni stanovnici Dženina su razočarani. Ljudi s kojima smo razgovarali kažu da se osjećaju napuštenim od palestinske vlasti. Te tenzije najbolje potkrepljuje slika s terena. Ovdje možete vidjeti samo mali broj pripadnika Abbasovog osiguranja, ali ima ih stotine, najviše unutar kampa. Raspoređeni su tu satima kako bi osigurali da Abbasova posjeta prođe bez incidenta. Mještanima je drago da je Abu Mazen, odnosno Mahmud Abbas, uložio napore da posjeti Dženin, ali veći broj ljudi je razočaran što će to biti kratka posjeta bez susreta s ljudima u kampu koji su bili prvi na udaru tokom dvodnevne izraelske operacije prije tačno 7 dana.